Kad Ramazan svom se kraju približi, noć kadersku ti u njemu potraži. Jedna noć je baš u svemu posebna, i ta noć je svakom od nas potrebna. Noć potrebna odraslima i djeci, noć vrijednija od 1000 mjeseci. Zato, brate, dođi skupa sa nama, pridruži se i ti našim dovama. U trećini zadnjoj toga mjeseca neka srce tad zaopro zajeca, svoje lice suzama tad ovlaži. Noć kadersku ti iskreno potraži. Nemoj da ti noć kaderska promakne, neku zikru i dovama protekne. U najvećoj zatraži iskrenosti, da nam Allah naše grijehe oprosti. U dovama trebamo ustrajati, svi smo griješni, moramo se kajati. Noć kadera ne smijemo ispustiti, Allah će nam tad grijehe oprostiti. I u zikru Allaha spominjati, svi ćemo se njemu jednom vratiti. Neka srca istighfar izgovore, sigurnost je u toj noći do zore.